Evo nas u drugom danu posjete konji. Danas smo se vratili u daleku prošlost posjetom Čatahojluk naselju. Naime, radi se o vrlo velikom neolitskom i halotonskom naselju koje je približno postojalo u južnim halotonskim anatolicima. 7500 godina prije nove ere do 6400. godine prije nove ere, ovo naselje je svoj procvat doživjelo oko 7000 godina prije nove ere. U julu 2012. godine Čatahojluk je zaveden na UNESCO popis svjetske baštine. Ovdje smo na jednom zaista impozantnom mjestu. Zašto je ovo mjesto impozantno? Evo, ovi naši turski domaćini su nas odveli ovdje i rekli nam da je ovaj grad, odnosno nastambe ove koje su ovdje, stare 7000 godina prije nove ere. Šta to znači? Da je ovaj grad u stvari star 7000 godina, da je nastao 7000 godina prije rođenja Isusa ili Isa alejhiselama. Ako se ove informacije pokažu tačnim, to će značiti da je ovo najstarije urbano naselje na svijetu. Ranije znamo da je ovdje živio veliki Mevlana. Ovih dana obilježavamo 749 godina od njegovog preseljenja, od nevjestine noći. Mislili smo da je to jedina stvar i da je samo jedina ta stvar važna za konju, konja bi bila svjetski centar. Međutim, 50 minuta vožnje od grada konja nalazi se još jedno svjetsko čudo. Ako postoji 7 svjetskih čuda, ako se to dokaže tačnim, ovo mjesto bi moralo biti 8. svjetsko čudo. Zašto? Jer je ono najstarije mjesto gdje su ljudi počeli praviti svoja naselja. Prethodno ovo što ste vidjeli, to su ostaci Čatahojluk naselja, a ovo su njihove stambene jedinice. E sada idemo ekskluzivno u najstariju stambenu jedinicu u čovječanstvu civilizacije. Stanovnici ovog naselja najprije su na samom početku svoje civilizacije vjerovali u tigrove. Kasnije su promijenili tok svog vjerovanja pa su vjerovali u ovu takozvanu debelu ženu koja je, kako oni kažu, to jest kako nam turistički vodiči kažu, donosila plodnost.